Evo, hvala vam lijepa. Naravno da je interes za ovu temu izuzetno velik sa svih strana, tako i kod nas. Prava roditelja, njegovatelja, njihove naknade, općenito njihov status je tema kojima se mi u ministarstvu, vladi godinama bavimo i mogu reći na uspješan način. Danas na ovoj točki glasovanja Klub Hrvatske demokratske zajednice zajedno sa koalicijskim partnerima predložit će jedan zaključak u kojem će se predložiti Saboru da izglasa, da se obvezuje vlada da u najskorijem roku, vremenu, a da to bude do 15.7. do ljetne stanke, uputi se u proceduru saborsku Zakon o socijalnoj skrbi. I to sa ciljem da se cjelovito i temeljitije riješe prava osoba sa invaliditetom, posebno onih naših najranjivijih skupina, to su prava djece sa teškoćama u razvoju i njihovih roditelja. Konkretnije, da budem do kraja precizna, radi se o sada predmetnoj temi produljenja, korištenje naknade za status roditelja njegovatelja i nakon tragičnog odlaska djeteta. To pravo je nešto što ćemo svakako podržati. Ovim zaključkom na neki način dajemo i garanciju i jamčimo da će u predmetnom zakonu biti predviđeno i biti će zakonski omogućeno. Da li nam trebaju roditelji vjerovati? Ja mislim da da. U čestim kontaktima sa njima mi smo raspravljali o mnogim njihovim pravima i potrebama. Hrvatska demokratska zajednica sa svojom vladom još 2007. je uvela status roditelja njegovatelja kao pravo i ta prava se nisu povećavala niti proširivana sve do ponovo dolaska na vlast Hrvatske demokratske zajednice. Ističem da su se naknade i mjere osoba sa invaliditetom u zadnjih 6 godina, neke 2, a neke i 3 puta povećavale. Sada, prilikom izglasavanja Zakona o socijalnoj skrbi, u prvom mjesecu prošle godine 10 naknada, a vezana su za prava osoba sa invaliditetom, su se značajno povećavala. SDP-ova vlada, koalicijski partneri nisu o tome, kada su bili na vlasti, niti, mogu reći otvoreno, vodili brigu, niti su vodili prava, niti su povećavali naknade. I naglasit ću da su prošle godine, 29.1., kada smo povećavali upravo ovu naknadu, između ostalih, i ovu naknadu statusa roditelja njegovatelja, bili protiv. Naravno da ne želimo i nećemo o ovoj temi politizirati. Mi ćemo danas prilikom izglasavanja predložiti ovaj zaključak. Taj zaključak će biti na neki način predočen danas roditeljima koji će biti prisutni i pratiti danas glasovanje, da ćemo u najskorijem vremenu omogućiti da pravo produženja korištenja naknade statusa roditelja njegovatelja nakon tragičnog odlaska njihovog djeteta oni koriste. Mislim da je to jedan ljudski, humani gest, ali svakako njihova potreba. Gospođo Murganić, što se promijenilo u odnosu na prije 15 dana kada je vaša zastupnica govorila da je nerealno produžiti ovu naknadu nakon smrti djeteta? Ja mislim da to pravo roditelja, njegovatelja se je u našem ministarstvu, a to ja mogu svjedočiti, sam uvijek podupirala i mislim da će se ono realizirati i ostvariti. Isto tako, nakon tog produljenog korištenja naknade, svaki roditelj, ako ima želju, mogućnost i potrebu, moći će se uključiti u svijet rada i koristiti onu naknadu za zapošljavanje. Dobri, ali jamčim,
vladajući nisu imali ovu namjeru do prije 15 dana? Mislim da su vladajući uvijek imali tu namjeru, to su bile teme koje su bile cijelo vrijeme prisutne u našim raspravama. I mislim da je možda interpretacija kolegice bila nespremna, nespretna, ali Hrvatska demokratska zajednica od ove namjere i ovog zaključka neće odustiti. Gospođo Murganić, slažete li se vi sa izjavom vaše kolegice koja kaže da rad u ovakvim situacijama ponekad spašava? Želim reći da već naše opredjeljenje da se naknada za status roditelja njegovatelja koristi u jednom znatnijem i dužem vremenskom periodu je potrebna, poštujući njihovo vrijeme i žalovanja i njihove zaista teške okolnosti koje su i prethodile cijelog života, odnosno vremena njegujući djeteta, a pogotovo prilikom tog tragičnog odlaska, a da nakon toga, kada žele i kada mogu, mogu se i potrebno je da se uključe u svijet rada, a mislim da će se i ovim zakonom možda neke stvari bolje precizirati. Spašava li rad? Ja vas konkretno pitam što vi mislite o toj izjavi. Je li ovo skandalozno? Možda je to... Molim? Je li ta izjava vaše kolegice skandalozna? Ja ne želim uopće komentirati izjave niti šta je tko mislio. Ja sam ovdje da prezentiram ono za što ćemo se kao klub Hrvatske demokratske zajednice zajedno sa koalicijskim partnerima zalagati vezano za ovu temu, za produženje ove naknade i nakon smrti djeteta. Sa ovim zaključkom ćemo na neki način to i jamčiti, garantirati, a kada zakon bude u raspravi, to će biti itekako vidljivo i uočljivo. Govorili ste to i 2017. da će se riješiti, danas je 2020. Mi smo od 2000... Jesam, ja osobno govorim, ja sada osobno govorim, 2017. godine u okviru postojećeg zakona iznašli smo privremeno rješenje. Pa ću vas još jedan put posjetiti. Od tada su se mijenjali zakoni u kojima smo 10 naknada koje su vezane za status osoba sa invaliditetom uvodili i sve redom povećavali. Čak i ovim izvanrednim mjerama, u ovom zadnjem paketu mjera, također od vlade su i uključene osobe sa invaliditetom. Povećali smo osobne invalidnine 3 puta i njih isto koriste upravo ova naša korisnička skupina. Povećali smo isto tako vaučere, odnosno naknade za struju. Povećali smo status roditelja njegovatelja, tada kada sam ja to obećavala bilo je 2500, a sada je 4500, odnosno 6000. Povećali smo doplatke za njegu i pomoći. Ono što je revolucionarno osobi sa invaliditetom, a tu ulaze i ove korisničke skupine, da bi ostvarili svoja prava, skinuli smo ograničenje, odnosno skinuli smo cenzuse. Dakle, kontinuirano i stalno se povećavaju mjere, povećavaju naknade i uvode nove mjere. Naravno da to nikad nije dovoljno, naravno da to sigurno nije nikada kraj, ali kontinuiranjem praćenjem stanja i analize primjene zakona dovodimo i do promjena. I mi to činimo. To su činjenice, mijenjaju se propisi, povećavaju se naknade i uvode se nove. Jedna od tih biti će uvedena i ova naknada. Hoće li ta naknada biti jedina promjena u zakonu? Biti će sigurno još promjena, ali zakon će biti na e-savjetovanju, izrađuje ga radna skupina. Mi uvijek u radne skupine pozivamo i predstavnike udruga, predstavnike roditelja koji najbolje mogu i prezentirati i predočiti svoje potrebe, da budu partneri u radu sa ministarstvom kao što su uvijek bili i to čine i dalje. Trebali se zastupnica Lukačić ispričati za svoje izjave kako nje traže udruge? Molim? Trebali se zastupnica Lukačić? Zastupnica Lukačić je jako često sa udrugama, zastupnica Lukačić potiče iz udruga, zastupnica Lukačić je sama osoba sa invaliditetom i naravno da ona može komunicirati sa njima i da će ona uspostaviti kao i do sada sa njima da udruge traže ispriku. Udruge traže njezinu ispriku.
Zastupnica Lukačić je osoba koja će o tome sama odlučiti. Hvala.